21. kolu treće nogometne Lige Zapad vidjeli smo jedan istarski derbi, dok su ostali predstavnici ovog poluotoka upisali po jednu pobjedu i poraz. Tako je do Troboda došla Pazinka u utakmici protiv Crikvenice, Plava Legija slavila je zahvaljujući Ivecu, Prencu i Šeini. Sa iznenađujuće visokih 4-0 izgubili su nogometaši Rudara na gostovanju protiv Kraljevice, a još jedan istarski predstavnik, ona iz Pule, bodove je prosuo na domaćem terenu protiv Nehaja, završilo je 0-1. Međusobnu utakmicu odigrali su Medulin i Buje, a golovi Šepića i Vukelića pokazali su kvalitetu gostiju. Spomenimo još i kako je Vinodol pobjedio Cres rezultatom 2-0, dok se lider iz Krka lako obračunao s Napred iz Kreljina za rezultatom 4-1. Krk je pobjedom u ovom kolu stigao do 12. Troboda u 20 kola, te sada ima 41 bod. Slijedi Vinodol na drugoj poziciji s 36 bodova, a jedan manje ima pulski Uljanik. Porazom Rudara od Kraljevice, te pobjedom Nehaja protiv Uljanika, Senjani su se probili na 4. mjesto s 31 bodom. Ekipa slabinskih Zelenica nalazi se na 5. mjestu, te sada ima 2 boda više od Kraljevice i Pomorca. Napred je na 8. poziciji s jednim bodom manje od Kraljevice i Pomorca, ali i jednim više od Pazinke na 9. poziciji. Buje su s 24 boda na 10. mjestu, a potom slijede Cres i Crikvenica, dvije momčadi s 19 bodova. Posljednji je i dalje Medulin, koji je skupio 10 bodova u dosadašnjem prvenstvu. Raković iz Uljanika i dalje je prvi na listi strijelaca s 14 golova, jednim više od Tomca iz Nehaja te dva više od Mendrila iz Pomorca. Na 4. su mjestu Jelić i Smojvir iz Krka te Juričić iz Rudara. Iduće kolo donosi istarskim predstavnicima dva međusobna dvoboja, a jedino će se Medulin susresti s klubom iz Primorsko-goranske županije na gostovanju u Cresu. Uljanik i Buje su čeliće snage ove subote na stadionu na Verudi. Domaćin je u blagom padu, te je sada vezao dva poraza u nizu, dok su gosti nakon remija u pretprošlom, sada u prošlom kolu stigli do 3 boda. Kada je riječ o zanimljivim susretima, ne zaboravimo spomenuti i derbi Rudara i Pazinke. Petoplasirani domaćin ugostit će preporođenu Pazinku. Od ostalih dvoboja, Pomorac će ugostiti lidera iz Krka, u Hreljin dolazi drugoplasirani Vinodol, dok će momčad Kraljevice ovog vikenda put Senja kod Nehaja. 21. kolo treće nogometne Lige Zapad donijelo nam je na srce Uljanik, dvoboj Brodograditelja i Senjskog Nehaja. Uljanik je u ovu utakmicu ušao nošen pozitivnim rezultatima ove sezone, ali i željom za revanšom iz jesenskog dijela sezone, kada je Nehaj na svom terenu slavio s 3-0. S druge strane, stigli su raspoloženi gosti koji su svoje prilike taktički čekali iz prekida i brzih protuudara. U takvoj situaciji pišemo i prvu priliku na utakmici domaćinu preko Roberta Rakovića u 16. minuti utakmice, koji iz okreta gađa prečku gostiju. Međutim, gosti strpljivo grade svoj napad i u 25. minuti dolaze do vodstva. Ubačaj iz kornera, Faleta brani, a lopta se u konačnici odbija do Tomca, koji ne propušta realizirati ovakvu priliku. Preko prekida su i nekoliko minuta kasnije pokušali Brodograditelji. Ubačaj u 16-terac gostiju, na lopti je Stanislav Topić, a prizemni udarac spremno dočekuje Godinić. Selimo u drugo poluvrijeme. Kratka kombinacija na desnoj strani za Jokića, koji lijevom nogom gađa sredinu gola, Godinić ponovno siguran. U 24. minuti, nakon ubacivanja u sredinu, Jokić odlično tuče, Godinić iz prve preusmjerava loptu u stativu, koja mu se na njegovu sreću vraća u rukavice. Treći pokušaj za Jokića nije bio sretan, ponovno odlično ubacivanje u sredinu, a Uljanikov kapetan pokušava efektno matirati Godinića, koji se u ovom susretu prometnuo u najboljeg Nehajeva igrača. Nastavio je Uljanik pritiskati preko lijeve strane Senjana, još jedno ubacivanje u sredinu, a svoju je sreću i preciznost okušao Žo, koji pogađa prečku. Izvještaj s utakmice završavamo ovim opravdanim crvenim kartonom za Rojnića, koji je samo spriječio izglednu šansu za gol. Uljanik je tako u ovoj utakmici kažnjen za brojne neiskorištene prilike, pa će sreću tražiti u idućoj utakmici protiv Buja u istarskom derbiju. Nehaj je pobjedom u ovom dvoboju uz poraz Rudara od Kraljevice skočio na visoko 4. mjesto i sada pun samopouzdanja dočekuje upravo spomenutu Kraljevicu, kojoj bježi samo 3 boda.
Istarski derbi na rasporedu je bio prošlog vikenda između novog trećeligaša nogometnog kluba Medulin i već starih kapitalaca u ovom prvenstvu momčadi iz Buja. Domaćini su ove sezone zadesile brojne neprilike, pa je nepravedno reći da je stanje na tablici realna slika njihove snage. Slično je bilo i u ovoj utakmici koja je, unatoč brojnim prilikama za Medulin, u konačnici zasluženo otišla na stranu gostiju. Prvu veliku priliku pišemo gostima u 11. minuti susreta, sjajno ubacivanje na stativu, a onda i prebačaj na drugu stranu, no pravovremena reakcija domaće obrane. Medulin je svoju priliku čekao 19 minuta, onda je iz velike daljine gol spriječio Mandalenić. Mogao je Toni Radović u 43. minuti odvesti svoju ekipu na predah sa golom prednosti, no nedostajalo je ipak malo koncentracije. Samo minutu kasnije, Medulin ponovno prijeti, prizemna lopta na drugu stativu, a fantastičnu intervenciju još jednom pišemo Mandaleniću. Nakon brojnih prilika na strani Medulina, u drugom dijelu ipak su prvi do pogotka stigli gosti. Ubačaj s kornera u 16 terac, a tamo gužu najbolje koristi Šepić za 1-0. I onda, 8 minuta kasnije, lijep solo prodor Šoškića brani Tončinić, a odbijanac prizemnim udarcem posprema u mrežu Vukjelić za konačnih Medulin 0, Buje 2. Zeleno-crni su tako nakon remija u prošlom kolu ovog puta upisali trobot protiv Medulina i tako stigli do 24. prvenstvenog boda. U idućem kolu Buježi će na svom terenu gostiti jedne od favorita za viši rang natjecanja ove sezone, odlični Uljanik. S druge strane, Medulin će gorak okus poraza pokušati u idućem kolu isprati na gostovanju u Cresu protiv istoimenog domaćina. Ne baš najbolje nastupe imali su prošlog vikenda istarski predstavnici koji su upisali 3 poraza te tek jednu pobjedu. Fažanci su na Kantridi odigrali vrlo dobru utakmicu protiv Lokomotive, ali u konačnici nisu uspjeli izbjeći minimalan poraz od 1-0. Istim rezultatom poražena je momčad s jednog od bržuljaka Pule, no Valja je do troboda stigla u 89. minuti utakmice. Domaćin iz Mošćeničke Drage nije uspio parirati Rovincima, Matošević i Herak zaslužni su za pobjedu od 0:3. Što se pak Banjola tiče, pružen je vrlo dobar otpor lideru prvenstva, koji je u konačnici neokrznut otišao sa Prematike rezultatom 1-3. Spomenimo i kako Klana nije imala konce igre u svojim rukama, slavio je Gospić 1-4, a slično je bilo i u Otočcu gdje je istoimeni domaćin upisao poraz od Borca iz Bakra. Zaključno, novi četvroligaš ove sezone iz Zameta teško je nastradao u Omišlju, završilo je 6-1. I dalje se vodi mrtva trka na tablici prvenstva između Halobijana i Rovinja, razlika je samo 2 boda. Na trećem je mjestu Omišaj s 41 bodom, odnosno jednim više od Velog Vrha na četvrtoj poziciji. Lokomotiva zaostaje 7 bodova za Velim Vrhom, ali ima i 3 boda prednosti pred šestoplasiranim Otočcem. Sredinu tablice drže Novalja, Borac, Mladost iz Fažane i Banjole. Na 11. mjestu je Draga, dok su posljednje 3 momčadi Klana s 20, Gospić 14 te Zamet također s 14 bodova. Pičuljan iz Lokomotive je pogotkom protiv Fažanske Mladosti došao do 23. prvenstvenog zgoditka. Slijedi Antanasković iz Velog Vrha, a potom i skupina od 5 igrača koji su zabili 10 golova. To su Dukađin, Eldić, Klapan, Kovačević i Ahmad Šarbini. Ako je ovo kolo bilo kobno za istarske predstavnike, nadamo se da će se za vikend osvetiti za poraze. Tako će Mladost na Olivi ugostiti treće plasirani Omišalj, a nakon poraza od lidera prvenstva Banjole će na gostovanje u Bakar kod tamošnjeg Borca. Rovinj će biti favorit u utakmici protiv Klane, koja za bodove ne zna u posljednje 4 utakmice. Derbi kola na rasporedu je na Velom Vrhu, kod pulskog predstavnika gostuje petoplasirana Lokomotiva. Spomenimo i kako će posljednji Zamet ugostiti Otočac, lider prvenstva na svom terenu igra protiv Drage, a Gospić će pokušati uhvatiti drugu pobjedu u nizu u utakmici protiv Novalje. Okruglo 20. kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja bilo je i više nego uspješno za domaće momčadi. Jedini izuzetak je ekipa Roberta Fablea koja je na Dumbrovi poražena od Rapca s rezultatom 1:3, a utakmica je bila riješena već u prvom poluvremenu. Iznenađenje je priredila momčad Iskre, na igralištu u Vinežu tako je pao jedan od favorita za sami vrh prvenstvene tablice. Konačan rezultat Iskra Žminj 3:1.
Isti rezultat završio je i u Ližnjanu, gdje je istoimena momčad nanijela Fontani četvrti poraz u prvenstvu, odnosno drugi u nizu. Ekipa iz Savičente krupnim koracima grabi prema naslovu prvaka. 14. pobjeda ove sezone upisana je protiv Montića, završilo je 3-0. Još jedna sjajna momčad, petoposirani Umag, zabio je poker golova ekipi Saše Lukmana, odnosno Mladosti iz Rovinjskog Sela. Zaključno, Fenjeraš iz Višnjana doputovao je na Fortin, gdje je izgubio 2-0, zabijali su Kinkela i Božac. Dva poraza u nizu od strane Fontane dala su 3 boda prednosti Smoljanci Sloboda. Ova dva kluba tek su se nedavno izmijenila na vrhu tablice, a ostaje nam za vidjeti što će se sve događati do kraja ove uzbudljive sezone. Bod manje od Fontane imaju Ližnjan i Žminj, a potom slijedi Umag sa 37 bodova. 6. poziciju na tablici drži Vrsar, dok je na mjestu niže momčad iz Vineža. Istra Pula ostala je na 8. poziciji s 23 boda, dok su Potpičanci i dalje na 9. mjestu. Mladost iz Rovinjskog Sela gotovo cijelu sezonu drži 10. mjesto tablice, a njima se opasno približio do jučer Fenjeraš iz Montića. Rabac je pretposljednji s 11, a Višnjan posljednji sa 7 bodova. Brombara iz Umaga došao je do 16. pogotka u ovoj sezoni, što mu je donijelo prvo mjesto zaključno s ovim kolom. Odmah ga u stopu prate dva igrača s golom manje, to su klupski kolega Jašarević te Žulić i Žminja. Do kraja natjecanja priliku za skok na vrh liste strijelaca imaju i Matija Mišan iz lidera prvenstva te Saša Urošević iz Ližnjana, dva igrača koja su zabila 12 pogodaka. Nećemo dugo čekati na nova uzbuđenja u prvoj županijskoj nogometnoj ligi, jer se već ovog vikenda igraju novi susreti u 21. kolu. Posljednja momčad prvenstva na svom terenu dočekuje petoposirani Umag, dok će se u Rovinjskom Selu susresti Mladost i lider prvenstva iz Savičente. Nakon susreta sa Smoljanci Sloboda te Umagom, Montić je na trećem teškom ispitu, ovog puta na grabre dolazi Ližnjan. U izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu moćete pratiti dvoboj Fontane i Iskre. U Žminj dolazi devetoplasirani Potpičan, a pregled iduće kola dovršavamo susretom Rapca i Vrsara na Mestalji. Nakon dolaska nove uprave u nogometni klub Umag, tamošnja kvaliteta nogometa znatno je porasla. U prilog tome govori i činjenica da su momci Adisa Derviševića vrlo motivirano ušli u ovu utakmicu te u potpunosti deklasirali goste iz Rovinjskog Sela, koji nažalost ove sezone ne prikazuju rezultate na koje smo svi mi ljubitelji županijskog nogometa navikli. Uvodnih 20 minuta Umag je pleo mrežu oko gola gostiju, a potom je Ribić pogotkom okončao lukavi pokušaj iz mrtvog kuta na opće oduševljenje s tribina. Nekoliko minuta kasnije zastao je dah na igralištu Umagu. Snažan šut i slobodnog udarca odsio je na gredi Mladosti, ništa od gola u ovoj prilici. Na 2-0 povisio je u 40. minuti prodan. Obrana Mladosti nakratko čisti opasnosti svog 16-terca, a nakon ubačaja mladi igrač Umaga našao se potpuno sam i matirao Arnoša. Ponajbolji igrač prvenstva, Luka Jašarević, pitanje pobjednika riješio je golom u 45. minuti utakmice nakon ubacivanja iz kornera. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju gosti. Bila je to odlična prilika i slobodnog udarca za povratak u utakmicu, no Podgajski čuva svoju mrežu. Nedugo zatim, blizu pogotka, domaća momčad bila je nakon okomitog prodora na polovicu Mladosti, ali ovog puta nema zgoditka, lopta prolazi u samu vratnicu. Konačnih Umag 4, Mladost 0 postavlja u 69. minuti svojim drugim pogotkom Jašarević, preciznim udarcem s 13 metara od gola. Stigao je tako Umag do 11. pobjede u prvenstvu, odnosno 37. boda u 19 odigranih utakmica. Iduće kolo vodi ovu odličnu momčad na gostovanje kod posljednje ekipe prvenstva u Višnjan. Mladost će ovaj poraz zasigurno brzo zaboraviti, jer slijedi težak zadatak protiv Smoljanci Sloboda na terenu u Rovinjskom Selu već ovog vikenda. Nakon visokog poraza u prošlom kolu od Smoljanci Sloboda, momčad Vjekoslava Dorčića otputovala je u Ližnjan na dvoboj protiv istoimenog domaćina. Bila je to prilika za donedavnog lidera prvenstva da se vrati na stare staze pobjeda, no dočekala ju je rastrčana i taktički odlično posložena 11-orka Ližnjana.
Nismo stoga dugo čekali na rano vodstvo domaćina. Već u 10. minuti pišemo prvi zgoditak na utakmici. Udarac iz daljine odsio je na nogu Edija Ljubasa, koji same blizine matira Martića na vratima Fontane za 1-0. Nedugo zatim, Ližnjanci kreiraju još jednu priliku. Ovog puta udarac iz slobodnog ne uspjeva prevariti vratara Fontane, koji tako čuva svoju mrežu. Selimo na drugu stranu, raspoloženi Robert Lizlo, ovo zimsko pojačanje gostiju, pokušava na sličan način prevariti Percana, no bez uspjeha. Bijelo-plavi ponovno tresu mrežu, ovog puta u 37. minuti utakmice, ali sudac označava gol iz nedozvoljene pozicije. Međutim, na odmor se odlazi iz prednosti od dva gola kada Urošević u 40. minuti uspješno realizira sjajnu polukontru Ližnjana. Drugo poluvrijeme bolje otvara domaćin. Bila je to šansa nakon školski odigrane akcije koja počinje ubacivanjem Jelenića na drugu stranu, a lopta u konačnici završava u samu stativu. Treći gol na utakmici postavlja glavom Urošević nakon ubacivanja iz kornera. Našla se tako bijelo-plava sedmica potpuno sama na prvoj stativi. Fontana se probudila u nastavku utakmice, Vlizlo je probio desni bok i uputi udarac, lopta vara Percana i završava u mreži za 3-1. Kako ga je preskokla bala, ej! Do kraja utakmice upisali smo još i ovu priliku gostiju. Percan ne uspjeva primiriti visoku loptu u prostor, ali niti napadač crvenih ne uspjeva pogoditi mrežu. Ovo je drugi poraz u nizu za Fontanu, koja je donedavno suvereno držala sami vrh prvenstvene tablice. Iduće kolo prilika je tako za momčad Vjekoslava Dorčića da se vrati pobjedama, u goste dolazi sjajna momčad iz Vineža. Ližnjanci će s druge strane, nakon 38. skupljenog boda iz ove utakmice, u iduću ući s imperativom pobjede protiv Montića, a sve kako bi nastavio lov na titulu osvajača prvenstva. Dumbrova je svima znano teško gostovanje jer fanatični domaći navijači često budu 12. igrač potpična. U goste je stoga došao Rabac, a zanimljivu utakmicu pratilo je 200 gledatelja koji su nažalost gledali neuvjerljivu predstavu zeleno-crnih te sjajan nogomet gostiju. Izvještaj otvaramo golom već u 5. minuti kada nesmotrenost domaće obrane najbolje koristi Dobrić za solo prodor i šut u bliži kut za 1-0. Tek što se krenulo sa centra, Vidas Emilio Celestin povećava vodstvo na 2-0. I ovog je puta do gola došlo slabom reakcijom obrambenih igrača kao i vratara domaće momčadi. Potpičanci su se probudili pa u nastavku utakmice vežu dvije odlične akcije. Prvo je Funčić u 9. minuti nakon visoke lopte izbio san pred Katičića kojem pišemo obranu, a potom je i Fornažar svoju sreću okušao iz daljine, Katičić ponovno siguran. A kako to biva, kada ne iskoristite svoje prilike, stigne kazna u vidu De Souze 10 minuta prije kraja prvog poluvremena, zahvaljujući lijepo plasiranom udarcu. Nakon odmora, Rabac pokušava preko Belušića i slobodnog udarca, nije to iznenadilo Begića koji boksanjem otklanja opasnost od svoga gola. Počasni pogodak domaćin zabija u sudačkoj nadoknadi preko Celića za konačnih Potpičan 1, Rabac 3. Nije ovo bio dan za domaću momčad koja se bori za sredinu tablice, a prva prilika za to je ovog vikenda protiv Žminja. Rabac je prekinuo crni niz i došao do 11. prvenstvenog boda u 19 utakmica. Hoće li tako nastaviti i u idućem kolu, ostaje nam zavidjeti u dvoboju protiv Vrsara. Na Fortinu su se susreli domaćin Istra Pula i gosti iz Višnjana koji trenutno nose titulu fenjeraša prvenstva. Bilo je ovo prilika za obje momčadi da nastave svoj put ka zacrtanom cilju. S jedne strane, domaćin se nada visokom mjestu na tablici, a gost ostankom u ligi. Takav imperativ postavio je pred momčadi taktičku opreznost, zbog koje u prvom poluvremenu nismo vidjeli niti jednu spomena vrijednu priliku. Međutim, čim je Šehić Edin označio početak drugog poluvremena, momčadi su krenule po svoje bodove. Tako prvi udarac u okvir domaćina vidimo u 67. minuti, prizemni udarac iz daljine brani Labinjan. Minutu kasnije, ponovno šansa za istu momčad,
ovog puta Labinjan spreman na udarac iz blizine. Višnjan se zatvorio, a Istra nastavila pritiskati. Igrala se 78. minuta, ubačaj u sredinu, po treći put fantastična reakcija Labinjana. Ali spomenuti vratar nije mogao ništa samo minutu kasnije kada Kinkela postiže svoj prvijenac u zeleno-žutom dresu. Do kraja susreta Istra je povećala svoje vodstvo, odlična malonogometna akcija, a potom i udarac kojeg paradom brani Labinjan, no odbijanac lagano spremao mrežu Božac za 2-0. Istra je pokazala taktičku zrelost i strpljivost u ovoj utakmici, što je donijelo drugu pobjedu u nizu. Svoj će put pobjeda pokušati nastaviti u idućem kolu za dva vikenda kada odlaze u goste kod Umaga. S druge strane, Višnjan je nažalost sve bliže ispadanju jer su došli do 15. poraza u prvenstvu. Priliku za biti ili ne biti imat će ovog tjedna protiv lidera prvenstva. Kao po mnogima jednog od favorita za naslov prvaka. Bila je to uzbudljiva utakmica s pregršću šansi na obje strane, a koja je na kraju otišla u korist sedme momčadi prvenstva. Vinež je tako slavio, a Žmin je neočekivano udaljen od vrha tablice. Prvu šansu pišemo u petoj minuti utakmice, duga lopta koju odlično spušta iskri napadač, a potom je uslijedio dubinski zadnji pas za Lazarića koji gađa pored gola. Međutim, kada ne može Lazarić, može Begović u 14. minuti susreta, sjajan ubačaj u sredinu, promašeno boksanje gostujućeg vratara i Iskra vodi 1-0. Žmin se vraća u utakmicu u 36. minuti, kada nakon ubacivanja iz kornera glavni sudac utakmice Vitasović Boris pokazuje na bijelu točku. Koban je bio start na Križmanu, isti igrač i preuzima odgovornost te poentira za 1-1. Nakon odmora, utakmica se nastavila onako kako se završila u prvom poluvremenu. Kapetan Žminja ruši Alića, a ovaj prepušta Mehiću priliku koju preuzima teret na svoja leđa i vodi Iskru u vodstvo od 2-1. Mogao je Alić u 78. minuti potpuno šokirati Žmince, no nedostajalo je ipak malo koncentracije u ovom udarcu iz okreta. U 90. minuti plavi izvode korner, čisti domaća obrana, a na odbijenoj lopti u križanac koji ne uspijeva zabiti. I onda zanimljiva situacija u sudačkoj nadoknadi. Bariša ruši napadača domaćih, a to je značilo treći penal na utakmici. Alić naravno stavlja loptu na bijelu točku i postavlja konačnih Iskra Žmin 3-1. Žmin je ovime pretrpio peti poraz u prvenstvu, odnosno četvrti poraz u gostima, što ga je dovelo u situaciju da sada za vodećim sa Vičentinima zaostaje 4 boda. S druge strane, Iskra je odlično otvorila proljetni dio prvenstva i nastavili tako do kraja mogla bi zauzeti visoko mjesto na tablici. U 20. kolu druge županijske nogometne lige upisali smo 5 pobjeda domaćina, samo jednu pobjedu gostiju te jedan remi uz ukupno 24 zabijena gola. Petrovija je pred svojim navijačima preokretom zaustavila Štinjan, zadavši mu tako težak udarac u daljnjoj borbi za naslov prvaka. Junak domaćina bio je Jugovac koji je u 79. minuti ušao u igru, a potom u drugoj minuti sudačke nadoknade lobom sa ruba 16-terca svladao Draguna za veliko slavlje i konačnih 2-1. Arne Peruški dočekali su Kanfanar na igralištu Dolac u Krnici te slavili 4-1, počasni pogodak zabio je Gašić u 88. minuti utakmice. Derbi kola odigrali su Marčana i Dajla u uzbudljivoj utakmici pred mnogobrojnim navijačima. Domaća je momčad Marčane stigla do vrijedne pobjede, strijelac odluke bio je Mateo Petrović u 7. minuti susreta. Vodnjanci su se na izgled lako obračunali s Purisom, no gosti su se čvrsto držali sve do 62. minute. U konačnici domaćin je slavio s 4:1. Jedini neodlučan rezultat završio je u Vižinadi, a gosti Brtonigla Nova Vas kući je odnio važan bod pogotkom Marjanovića u 82. minuti utakmice. Derbi začelja između Buzeta i Plomina pružio je sasvim solidan susret, a domaćin je briljirao posljednjih pola sata igre i tako zasluženo pobjedio s 4-1. Konačno, jedinu pobjedu ostvarili su igrači Kaštelir Labinci u utakmici protiv Istre i Stara. Igrač utakmice bio je Manuel Ferenac.
Zahvaljujući trobodu protiv Kanfanara te porazu Dajle u Marčani, momčad Arne Peruški ponovno je sjela na vrh prvenstvene ljestvice sa 51 bodom. Dva boda manje ima upravo spomenuta Dajla, dok je Marčana stigla do treće pozicije s 44 boda, baš koliko ima i Štinjan na četvrtom mjestu. Istra i Stara drži visoko peto mjesto sa dva boda prednosti ispred preporođenog Vodnjana. Petrovija i Kanfanar imaju po 22 boda, odnosno dva više od Kaštelirova Binci na devetoj poziciji. Puris se nalazi na desetom mjestu s 19 bodova, te ima blagu prednost pred Brtonigla Nova Vas. Posljednje tri momčadi su Vižinada i Buzet sa 12 bodova, odnosno Plomin sa 11. U dvoboju protiv Dajle Šnur nije uspio zabiti, pa je tako ostao na visokih 35 golova u dosadašnjem prvenstvu, što mu daje prosjek od gotovo 2 gola po susretu. Matošević iz Dajle slijedi na drugom mjestu s 22 gola, dok je treći igrač Vazgeć iz Štinjana koji je 18 puta otresao protivničke mreže. Najavu idućeg kola počinjemo sa susretom Istre i Stara i Petrovije, odnosno pete i sedme momčadi prvenstva. Gosti su nakon 4 poraza u nizu napokon upisali pobjedu, a hoće li isto ponoviti i u Taru, ostaje nam za vidjeti ovog vikenda. Kaštelir Ljubinci igrat će protiv pretposljednjeg Buzeta, dok će posljednja momčad prvenstva, ona iz Plomina, dočekati Vižinadu. Brtonigla Nova Vas osma je momčad prvenstva kada su u pitanju domaći dvoboji, a tako dobru poziciju morat će opravdati utakmici protiv šestoplasiranog Vodnjana. Može li Goran Kostić nakon uspjeha protiv Dajle ostvariti pobjedu i protiv Purisa ili će domaća momčad iznenaditi Marčance? Derbi kola i svojevrsna prekretnica prvenstva igra se u Dajli gostuje lider prvenstva. Između ove dvije momčadi razlika je samo 2 boda, pa će biti zanimljivo vidjeti tko će napraviti krupni korak ka naslovu prvaka. Zaključno, u 21. kolu još se susreću Kanfanar i Štinjan. Deseto kolo treće županijske nogometne lige na sjeveru Istre završilo je prema očekivanju. Upisali smo tako jednu pobjedu domaćina, dvije pobjede gostiju te jedan remi. Jedini domaći trobod ostvario je lider prvenstva u susretu protiv Galeba, svi golovi pali su u prvom poluvremenu. Dinamo je otišao na gostovanje protiv Fenjeraša Moele i slavio s 5-0 za četvrtu pobjedu u nizu. Jedini remi završio je uz 4 postignuta gola na utakmici Grožnjan Oprtalj i Marušići. Ekipe su zabile po 2 gola na svakoj strani i tako podijelile bodove. Zaključno, pred posljednje Livade stigli su do četvrtog poraza u nizu, ovog puta uspješniji su bili Babići s pokerom golova u njihovoj mreži. Na tablici gotovo i da nema nikakvih promjena od prošlog kola. I dalje vodeći Momjan koji bježi prvom pratitelju Dinamu za 1 bod. Babići su na trećem mjestu s 19 bodova, a slijede potom Galeb i Marušići oba kluba s 11 bodova. Gržnanj Oprtalj skupio je 9 bodova, odnosno 3 više od pretposljednjih Livade i posljednje Mojele. Vidaković iz Dinama je s 12 zabijenih golova na vrhu liste strijelaca, a u stopu ga prati Primorac iz Mojele. Mijatović iz Marušići i Nesimi iz Galeba trenutno su treći s okruglih 10 postignutih zgoditaka. Iduće kolo otvaramo susretom sedmoplasirane Livade i lidera prvenstva iz Momjana. Babići će na svom terenu ugostiti Grožnjan Oprtalj, dok će Fenjeraš put Marušići na dvoboj biti ili ne biti. Zaključno, drugoplasirana momčad prvenstva punog imena Dinamo Sveta Marija na Krasu odigrat će utakmicu protiv petoplasiranog Galeba i tako zatvoriti 11. kolo. Prošlog je vikenda odigrano 14. kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug, u kojem smo upisali 3 pobjede domaćina te 2 pobjede gostiju. Zanimljivu utakmicu gledali smo na igralištu Bimbijane, domaći Valbandon preokrenuo je gubitak na poluvremenu te u konačnici slavio s 2-1. U Snašićima domaći Polet nije uspio parirati gostima iz Barbana, završilo je 0-3. Derbi kola igrao se u Raši između istoimenog domaćina i Peroja, dvije momčadi koje pretendiraju na sami vrh tablice. Raša je u konačnici izgubila s minimalnih 0-1, strijelac odluke bio je Vučetić. Najviše golova palo je na pomoćnom terenu Drozina, Valdebek nije dopustio nikakvo iznenađenje, pao je Šišan sa 7-0. Zaključno, Cement je upisao drugu pobjedu u nizu, Moris i Maksim Miskić presudili su Galižani s 3-0.
Matematički su još pet momčadi u igri za naslov prvaka, no najizglednije šanse imaju Peroj, Valdebek, Valmandon i Raša. Na prvom je mjestu Peroj s 32 boda, isto koliko ima i Valdebek. Dva boda manje ima Valmandon, dok je Raša porazom u ovom kolu prepustila uhvatiti potpuni priključak za spomenutom trojkom. Barban drži petu poziciju s 26 bodova, a slijedi potom Polet sa 17, Galižana sa 16, te Cement s 15 bodova. Manje dvorci su predposljednji, dok je posljednja momčad i dalje Šišan s 2 boda. Pogotkom protiv Raše, Vučetić iz Peroja odmaknuo se na listi strijelaca od prvih pratitelja i sada ima 18 golova u sezoni. Na drugom je mjestu Širol iz Valdebeka, dok su 11 golova postigli Kraljević iz Peroja i Kruškić iz Valmandona. 15. kolo skupine Jug najniže županijske lige ponudit će nekoliko zanimljivih dvoboja. Tako će Cement pozitivnom nizu od dvije pobjede pokušati dodati i onu treću ovog vikenda protiv favoriziranog Valmandona. Galižana će na svom terenu ugostiti drugoplasirani Valdebek, dok će Raša nakon poraza od Peroja osvetu tražiti u utakmici sa Šišanom. Lider prvenstva ugostit će momčad Poleta, a najavu kola zaključujemo u Barbanu gdje gostuje momčad Manja dvorci. Pretendent za naslov prvaka u trećoj županijskoj nogometnoj ligi skupine Jug ovog je vikenda dočekao posljednju momčad prvenstva iz Šišana. Bilo je to očekivano, jednosmjerna utakmica u kojoj je domaćin od samog starta zagospodario terenom i pokazao da će se do zadnje utakmice boriti za naslov prvaka. Vanja Ruba odlično je načeo goste već na samom startu utakmice u četvrtoj minuti slobodnog udarca u stilu najboljih europskih strijelaca. Gosti se ne predaju. Nekoliko minuta kasnije prijete preko grbca nakon greške domaće obrane koju u konačnici svojom obranom ispravlja Radonjić. To kao da je dodatno motivirao Valdebek, pa u dvije minute vežu dva brza gola. Prvo je Gajić zabio iz drugog plana na asistenciju Širola. Da bi se potom u listu strjelaca upisao i Milošević eurogolom sa 16 metara. Grbac je bio konstantna prijetnja Valdebeku, a to pokazuje i ova akcija u kojoj je nedostajalo ipak malo preciznosti da se zatrese domaća mreža. Svoj drugi gol na utakmici u 42. minuti zabija Ruba nakon malonogometne akcije, ponovno ništa nije mogla obrana Šišana. Drugo poluvrijeme otvaramo golom Đinića, koji je u 62. minuti utakmice pospremio loptu u mrežu nakon sjajne obrane Ukote na vratima Šišana. U listu strjelaca upisao se i Vito Radola. Šuti iz slobodnog udarca, Ukota brani, a lopta završava na nozi spomenutog igrača Valdebeka za Novo Slavlje. Konačnih Valdebek 7, Šišan 0 postavlja u 65. minuti utakmice Stefano Širov nakon greške Ukote i slabe reakcije svoje obrane. Ovom pobjedom Valdebek je nastavio priključak za vodećim Perojem, koji je također slavio na gostovanju kod Raše. Oba kluba za sada imaju jednak broj bodova, a naš očekuje zanimljiva završnica najniže županijske lige. S druge strane, Šišan je upisao 13. poraz u prvenstvu, a priliku za izlazak iz crnog niza imat će ovog vikenda protiv četvrto plasirane Raše.